Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji, lijepo vas pozdravljamo i ove srijede u emisiji Papa s nama u kojoj ćemo vas izravno povezati s Papom Franjom i sudionicima opće audijencije na Trgu Svetoga Petra u Vatikanu. U našemu studiju naš stručni suradnik, velečasni Piotr Maj, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Učinimo ono što su učinili svi sudionici zajedno sa Svetim Ocem, a to je na početku znak križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Za uvod u današnju katehezu Papa je odabrao odlomak iz knjige o Juditi. Čitanje knjige o Juditi. Starjela je i u domu muža svojega postigla dob od 105 godina. Sluškinji svojoj dala je slobodu. Umrije u Betulji. Pokopaše je u peći Manašeja, muža njezina. Dom Izraelov oplakivaše je 7 dana. Prije smrti razdijelila je svoja dobra rođacima svojim i rođacima muža svojega Manašeja. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Juditin hvalospjev. Nastavljamo kateheze o starosti i, poštovani gledatelji, nastavlja se tema o kojoj Papa govori već nekoliko tjedana. No, evo, prije nego što krenemo u sam sadržaj, reći ću da je prije početka ovoga uključenja Papa prošao, ali manjom dionicom nego inače, u automobilu Trgom Svetoga Petra i vjerujem da ste već pratili vijesti proteklih dana. Papa Franjo zbog bolova u koljenu, ali i išijasa, više ne može sam hodati, pa mu je pritom potrebno pomagalo. Međutim, unatoč tome što je u kolicima, Papa Franjo ima onaj unutarnji žar i duh koji želi prenijeti svima, a osobito starima. Iako starost donosi svojevrsnu nemoć, ipak postoji snaga duha koju su i stariji dužni prenijeti mlađim generacijama, a na poseban način kad se radi o svjedočanstvu vjere. Zbog tih papinih tjelesnih ograničenja u ovome trenutku i otkazani su i neki susreti, najavljeni put u Libanon također se neće dogoditi. Međutim, evo, Papa je danas uz nešto više truda ipak došao na Trg Svetoga Petra i to nam je silno drago. Velečasni Piotre, govorimo o starosti i Papa Franjo pokazuje vlastitim primjerom da starost ima svoja ograničenja, ali duh ne može ostarjeti i klonuti kao što može tijelo. To smo vidjeli i sa pokojnim danas svetim papom Ivanom Pavlom II. Vidjeli smo njegov žar dok je bio mlađi, dok je bio mlad, ajmo tako reći. Onda u starosti i postoji u dubokoj starosti. Pa čak i onda kad više nije mogao ni govoriti. To je bila najjača kateheza zapravo. Mislim, bila je vrlo znakovita jer prorok nije samo onaj koji govori. Ako Bog nekoga poziva, svi smo kršćani pozvani biti proroci, ukrijepljeni smo u ovo poslanje Krista koji je svećenik, prorok i kralj, u ovu službu, onda ovo proročanstvo je preko svega. Ono što kaže Isus Hrist, ovce moje slušaju glas moj. Ukoliko mi imamo taj isti duh Boži koji ima i Papa, možemo razumijeti ove geste. Geste koje nisu riječi, koje nisu jasne, koje nisu matematika, koje nisu fizika, nego nešto drugo, jer život nije samo matematika i fizika. Ovo što pokazuje Papa Franjo zapravo je samo opomena kulturi odbacivanja, jer danas živimo jedan standard kada je nešto potrošeno, nemoćno. Nije više potrebno da bude na javnoj sceni, da nam ne kvari možda nekakav mozaik ružičasti, moćni, snažni i vječne mladosti, što Papa često ističe. Dobro, možda to je jedan stil života koji bi se htjelo plasirati. Život je lijep ukoliko smo dobar, ukoliko smo mladi, zdravi, lijepi. Možemo skakati, možemo jesti, možemo piti, možemo raditi što hoćemo. Kad više nemamo mogućnost činiti sve što nam pade na pamet, kao da život nema smisla. To je možda jedan život koji je više plasiran u određenim medijima nego što je u stvarnosti. Jer u stvarnosti znamo kakav je život. Nije takav kakav bi htjeli, je drugačiji od nekih naših ideja, ideologija koje su super, koje su prekrasne, ali nisu stvarne. Ako nije savršen, i to je život i to je Božji dar, u ostalom, Bog nam nije obećao savršene okolnosti i savršeni život, nego i u mukama i teškoćama da će biti s nama. Mislim, ne samo to, nego svi smo mi svjesni svojih nekih manje ili više. Bolje reći, svi mi imamo neka svoje ograničenja, neka svoje mane. Netko može biti super u školi, ali neće nikad znati kuhat, na primjer. Netko drugi može biti fantastičan u svim stvarima, ali nema smisla za strane jezike.
svi mi imamo, ma koliko god netko bio pametan, inteligentan, bit će nekakvo područje u njegovom životu u kojem on će morati reći ne znam, jer nismo mi sve mogući. Nego smo ograničeni. Ljepota je upravo u tome. Ako netko upozna svoje slabosti, počne ih malo prihvaćati, imat će puno ljepše, lakše, jednostavnije i dublje odnose s drugima, jer drugi su kao ja. Imaju svoje mane, svoje slabosti i zašto ja ne bi prihvatio nekoga sa njegovim manama ako ja imam svoje mane. U ostalom, mi smijemo biti slabi i krhki, jel? Život je prolazan. Pa, jednostavno jesmo. Nije da smijemo, nego pokažite mi jednog koji nije slabi i krhki. Nema ga. Mi ponekad uveličavamo nekakve heroje, ljude koji čini se kao da ono, ne osjećaju bol, ne osjećaju patnje, osjećaju. Kratko se samo vratimo ovom kontinuitetu kateheze o starosti. Prošle je srijede Papa Franjo govorio o prakticiranju vjere koja nije samo za starije osobe, ali je podsjetio starije osobe da njihovo svjedočanstvo vjere može ispuniti mlade odlučnošću i hrabrošću. Rekao je Papa, čast vjere povremeno se nalazi pod pritiskom, ponekad nasilnim, dominantne kulture koje nastoji oslabiti, tretirajući je kao arheološko otkriće, staro praznovjerje ili zastarjelu praksu. Prakticiranje vjere znak je snage, a ne slabosti. Vjera zaslužuje poštovanje i čast. Promijenila je naše živote, pročistila naše umove i naučila nas obožavati Boga i ljubiti bližnjega. Vjera je blagoslov za svakoga. Nama u Hrvatskoj u misli, kada govorimo o vjeri i starijim ljudima, dolaze tolike drage bake, pa i djedovi, koji su kao anđeli čuvari u našim crkvama, molitelji krunica prije misnih slavlja, ili u našim kućama i ognjištima, u svojim sobama ili navečer, također tihi molitelji i svjedoci i prenositelji vjere. Tu smo nekako, čini mi se, veličasni Piotre, slični i vašemu poljskom narodu. Pa ja vjerujem da u svim narodima bake i djedovi imaju, bez obzira na religiju, kulturu, tradiciju, postoje vrednote koje su uopće ljudske. Majčinstvo i očinstvo, babinstvo i djedinstvo u svim kulturama, vjerujem da je ista stvar, jer smo ljudi koji imamo iste osjećaje. Nije da se osjećaj, ljudski osjećaj, ne znam, ateista i kršćanina ili budista ili židova mijenjaju zato jer netko je nešto, jer netko nije pripadnik te religije, nego postoje stvari koje su uopće ljudske. I normalna stvar da svi, većina unuka koji imaju, žive u roditelji i roditelji, a djedu i baku imaju prema njima iste osjećaje. Znate, na isti način ide u njihovu kuću, pogotovo ako nalaze tamo ljubav i slobodu koju nema kući. Vratit ćemo se ovoj temi zahvaljujući papinoj katehezi. Još samo jedan dodatak. Dok Papa Franjo ovako na Trgu Svetog Petra upućuje poruku cijelom svijetu, njegov državni tajnik Svete Stolice, kardinal Pietro Parolin, boravi u Hrvatskoj. Stigao je sinoć, bit će danas i sutra, a u povodu 30. obljetnice priznanja Hrvatske od strane Svete Stolice i 25. godišnjice od potpisivanja triju ugovora između Vlade Republike Hrvatske i Svete Stolice. To su povodi. Kardinal Parolin susrešće se i s hrvatskim biskupima i s najvišim predstavnicima civilne vlasti, a danas u 18 sati predvodit će misu u liturgijskom prostoru na Kaptolu, Kaptol 28, i potom sudjelovati na svečanoj u povodu Papinoga dana koju organizira apostolska nuncijatura u Hrvatskoj. Evo, Papin najbliži suradnik s nama je i danas i sutra, a mi ćemo sada čuti onu poruku koja iz Vatikana ide cijelome svijetu. Knjiga o Juditi, koja nam je bila uvod, starozavjetna je knjiga koja pokazuje kako su žene u Starom zavjetu bile nositeljice spasenja naroda. Draga braćo i sestre, dobar dan. Danas ćemo govoriti o Juditi, jednoj biblijskoj junakinji. Na završetku knjige koji nosi njezino ime, kao što smo čuli ulomak te knjige, pričava se kraj života ove žene koja je branila Izraela od njegovih neprijatelja. Judita je jedna židovka udovica koja, zahvaljujući svojoj vjeri i svojoj ljepoti i svojoj lukavosti, spašava grad Betulije i narod Jude od
Nabuhodonosorovog asirskog generala Oloferna, koji je bio snažan preziratelj, neprijatelj Boži. I ona na vrlo lukav način postupanja je uspjela zgnječiti, ubiti diktatora koji je došao uništiti njezinu državu. Bila je vrlo hrabra, imala je jednu vjeru vrlo veliku. I u ovoj velikoj pustolovini koji je ona glavni akter, odlazi u svoj grad Betuliju gdje živi sve do svoje 105. godine. Kao što za mnoge osobe, nakon dugog posla ili poslije velikih dugog života, odlazi u mirovine. Heroizam nije samo onaj koji, na primjer, heroizam i junaštvo Judite koja je ubila diktatora, vrlo je velika stvar. Često egoizam se nalazi unutra, unutar naših ljudskih odnosa. Kad je naša zajednica napadnuta, proizlazi naša sebičnost. Ona ne. Ona ima posebno značenje. Imala je 105 godina, ali nije toliko najvažnije. Živjela je mnoge godine nakon odlaska u mirovnu. Kako interpretirati ovo vrijeme koje imamo na raspolaganje? Mnogi koji su otišli danas u mirovinu, mnogi odlaze u mirovinu i pisle što mogu napraviti kroz ove godine. Kako mogu rasti, rasti ne u smislu godina, u svetosti, u ljudskosti. Perspektiva mirovine slična je, ponekad se događa da prije posla predstavlja izvor brige i shvaća se kao nešto nepotrebno. Što ću raditi sada u mojem životu? Bit ću prazan, jako sam ispunjavao tolike stvari prije, a sad sve će biti prazno. Svakidašnji život označava zajedništvo odnosa, da se zadobije, da se mnoge stvari radi u životu, da se bude smatran vrijeme koje je ispunjeno, koje ide puno izvan običnih radnih obaveza. Naš život mogu uljepšati unuci. Danas djedovi imaju vrlo veliku ulogu u obitelji kako bi pomogli rasti unuke. Ali znamo da danas se rađa sve manje djece i roditelji često su, vrlo često se moraju premještati u situacijama, poslama, na poslu koje ne pomažu obiteljski život. Moraju također, nemaju mogućnost prepustiti djedovima i bakama mjesto u odgoju, već sami imaju potrebu toga da se njih prati. Netko mi je govorio, smijući se sa ironijom, danas djedovi u ovoj situaciji socioekonomskoj postali su važniji jer imaju mirovinu. I misle ovako, postoje nove potrebe, također i u odgojnom smislu, koji nas pomažu u tome da možemo živjeti prirodan savez, međugeneracijski savez, gdje nas govorimo o ponovnom oblikovanju ili ili nam je svejedno s obzirom na ono što se događa u svijetu. Pokušajmo svi zajedno napraviti pravednijima, ljudskima, nove uvjete modernog društva. Za djedove vrlo važan dio njihovog poziva je podržati djecu u odgoju njihove djece, unuka. Maleni uče snagu nježnosti i poštovanje prema krhkosti. Nenadomjestivo je uloga djedova i baka u primanju i davanju. Roditelji s njima shvaćaju da nježnost i krhkost nisu samo znakovi zalaska, već djeci pomaže u tome da postaju ljudski i drugačije gledaju u budućnost.
Judita vrlo brzo postaje udova, udovica. Nema djecu, ali u starosti je sposobna živjeti u radosti i snazi i svjesna toga da je do kraja živjela poslanje koje je Bog njoj povjerio. Za nju je vrijeme da ostavi baštinu mudrosti, nježnosti, brige o obitelji i zajednici. Jedna baština dobra, ne samo dobara, nego dobrote. Kad se misli o baštini, mnogo puta mislimo o dobrima, materijalnim dobrima, a ne o dobroti, dobru ili dobroti koje se čini u starosti, ono dobro koje u starosti netko može posijati i ostaviti iza sebe. Upravo u svojoj starosti Judita čini svoju najvažniju stvar. Ovo sjeme ljudsko posijano u nju, prema onima koji su oko nje. Ova sluškinja je nju pratila na putu. Ona se, ali unutarnji pogled je pronicljivi, jer se vidi sa srcem. U starosti postaje se sposoban vidjeti stvari koje su prije znale pobjeći. Stari znaju gledati, znaju vidjeti. I tako Gospodin ne povjerava svoje talente samo mladima i snažnjima, ne. Svakome daje po njegovoj mjeri, također i starima. Život naših zajednica treba znati uživati i u talentima i darovima mnogih staraca. Iako mnogi od njih su već u mirovini, ali su jedno bogatstvo koje bi valjalo otkriti. To traži od strane staraca kreativnu pažnju, novu pažnju i raspoloživost, velikodušnu raspoloživost da žive aktivan život sa svoje strane, kako bi postali izvorom donacija darova, da znaju brinuti, da znaju gledati, da znaju se davati. Koji ne bi smjeli biti napušteni i ostavljeni samima sebi u svojoj samoći, već da društvo brine o njima. Judita sa svojom sluškinjom ima potpunu pažnju. U mladosti su napravile prijateljstvo zahvaljujući svojoj hrabrosti. U starosti je puna nježnosti u kojoj je obogatila sa slobodom. Judita nije umirovljenica koja malinhelinski način živi svoju starost, već je puna života i živi, uživa i dijeli darove koje je Bog njoj dao. Ja preporučujem, uzmite jedan od ovih dana Bibliju i uzmite knjigu o Juditi. To je vrlo kratka, to ima 10 stranica, ne više. Pročitajte ovu povijest hrabre žene koja završava ovako, sa nježnošću, sa velikodušnošću. Jedna žena, vrlo pametna, mudra. I ja bih htio da sve naše bake budu takve, hrabre, mudre, i da nam ostave baštinu ne u novcima, već u mudrosti koju će posijati u svojim unucima. Hvala. Hvala veličasni Piotre za prijevod, hvala papi Franji za katehezu. Vjerujem, poštovani gledatelji, da i vi prepoznajete koliko su riječi Svetoga Oca životne, konkretne i praktične i u našoj svakodnevici. Moram reći da je jučer predstavljena papina poruka za Svjetski dan djedova i baka, koji će se obilježiti, dakle, najbliža nedjelja blagdanu svetih Joakima i Ane ove godine, to će biti 24. srpnja. I u toj poruci papa Franjo među ostalim kaže da je molitva djedova, baka i starijih osoba ona koja može pomoći promijeniti srca. Papa poziva djedove, bake i starije osobe da budu predvodnici revolucije nježnosti, te da djelima i molitvom podrže ne samo svoje unuke, već i brojne prestrašene unuke koje još nisu upoznali, a koji možda bježe od rata ili trpe njegove posljedice. I dodaje papa da je blagoslovljena kuća u kojoj postoji starija osoba. Veličasni Piotre, iz naše svakodnevice jedna činjenica s kojom se susreću starije osobe, odnosno djedovi i bake, da je ponekad važnija njihova mirovina u smislu novca,
negoli ono vrijeme koje mogu darovati svojim unucima. Mislim, tu problema ima jako puno. Ja pretpostavljam da možda papa gleda najviše s talijanske perspektive, jer s naše perspektive, mislim, većina hrvatskih umirovljenika, ne znam, sigurno pomažu svoje unuke na razne načine, bez daljnjega brinu o unucima. Ali ono što je govorio papa, da unuka ima sve manje i manje djece. I to je jedan vrlo veliki problem. S druge strane je također jedna vrlo velika tragedija onih koji nemaju unučat. Kod nas se susrećemo također s tom velikom tragedijom da mnogi ne samo nemaju unučat, nego su u mirovini, a moraju uzdržavati svoju djecu koja su odrasla, ne rade. Niti su studirali, niti rade. Toga ima, tih slučajeva, nažalost, ima ne toliko malen broj. I to je jedan vrlo veliki problem kad netko dođe u starost. To je bilo lijepo ono što je papa govorio u tome, jer mnogi ljudi u starosti čini se kao da izgube neku perspektivu. Nemaju više svježinu, nemaju nadu, nemaju, nekako je njihov pogled u budućnosti zamračen. A Judita nije imala djecu, nije imala unuke. I ona je bila udovica. I znala je ono što je papa podcrtao više puta, podijeliti svoju baštinu. Ne samo baštinu u materijalnom smislu, nego baštinu jednog dobra koji je ostavila. I dan danas znamo o tom dobru koji je ona ostavila svojim baštinicima. Jer i mi smo ti baštinici koji možemo vidjeti tu hrabrost, tu mudrost i biti pomognuti od njezinog života, njezinog djelovanja. Kada govorimo o situaciji, recimo, naših umirovljenika, evo što ste i rekli, da uzdržavaju vlastitu djecu, ta je situacija bila čak utkana i u križni put na Veliki petak, gdje su bile ono postaje različite faze obitelji, među ostalim i obitelj koja umjesto da živi u miru umirovljeničke dane, pomaže vlastitoj djeci pa njihovoj djeci. I starost je sada opet tu nešto kao logistika. No, koliko nam to može skrenuti nekako pozornost sa onoga što bi trebala starost biti, jedan hvalospjev životu i mir, baš mirovina, jel? Mislim, čute, starost, znamo da starost je s jedne strane kao i svaka druga životna dob predvidiva i nepredvidiva. Te postoje starije osobe koje do 95. funkcioniraju skoro pa savršeno. Imaju nekakve svoje obaveze, svoje vrtove, imaju svoje fizičke poslove, svoje intelektualne poslove. Postoji ljudi koji odu u mirovinu i vrlo brzo nakon toga jednostavno se počnu gasiti. I onda su potrebni brige, pažnje, nježnosti, mnogo puta vrlo, vrlo velike. Nisu više u stanju nikome ništa dati, nego drugi moraju davati njima. Tako da starost ima raznorazne dimenzije, ali prije svega je jedno vrlo veliko bogatstvo, ono što je govorio papa. Starost je bez obzira na svoje bogatstvo. Da si ovi unuci od 2, 3, 5, 80 godine gledajući djeda i baku, ne razmišljaju o tome da će, ja znam kad smo mišli kod djeda i baka, ja nikad nisam razmišljao o tome da ću ja jednog dana biti star. Da ću osjediti, da neću pamtiti, da će mi biti puno toga teško, da neću moći puno toga napraviti. Nije mi padalo na pamet, mislim, ono, nisam su djeca. Ali je važno to da mogu vidjeti da postoji starost, jer to negdje u podsvijesti ostaje i u vremenu kad treba doći na svjetlo dana, dolazi. No, starost nije doba za odbacivanje, već za integraciju zapravo u cjelokupnu sliku života. Evo i prošle srijede, a to ću i danas učiniti, pohvalit ću sve vas, dragi naši gledatelji i gledateljice, koji ste možda od svoje djece ili od svojih unuka svladali ove suvremene tehnologije, tako da možete komunicirati s nama i pisati svoje komentare, među ostalim i na Fejsu Laudata, gdje pratite ovu našu emisiju uživo. Vratimo se tom razdoblju mirovine. Postoje ljudi koji, naime, teško prihvaćaju da nakon vrlo aktivnog radnog vijeka odlaze u mirovinu, da više društvu nisu potrebni, da čekaju kad će sjesti mirovina na račun, da više nema nekih aktivnosti. Ova knjiga o Juditi o kojoj papa danas govorio kaže da ima smisla to razdoblje mirovine. Samo kako se pripremiti za njega? Naime, za neke ljude je to šok. Normalno. Mislim, to i za mnoga je bio, jest i za mnoga će biti. Jer pitanje je ono što mi ulažemo. Ja se sjećam nekoliko ljudi koji kažu da su išli u mirovinu, koji su radili važne poslove, velike poslove, koji su nekakvi direktori, ne znam tko. Sjećam se jednog čovjeka tamo koji mi pričao, bodečasni, bio sam u šoku. Bio sam, ne znam, 25-30 godina direktor u velikoj firmi. Kaže, dva tjedna nakon odlaska u mirovinu sam otišao kolege posjetiti. Kaže, ni portir mi nije rekao dobar dan.
Kad netko, jer ako netko ulaže sve svoje snage, svu svoju, to ne govorim u odnosu na ovog čovjeka, nego kad netko ulaže sve svoje snage samo u jedan životni cilj, ne, a to je nekakva karijera, nekakav posao, uspjeh, prestiž, to sve vrlo brzo završava. Sav taj prestiž, uspjeh, karijera jednog dana se raspadne kao dom od karata. Jer na kraju krajeva, s perspektive opet starosti gledano, mnogo puta ono što ostaje u životu su djeca, unuci. Unuci, pravunuci, to ostaje. Svi poslovi, svi zahvati, sva putovanja, sve avanture, to se vrlo brzo zaboravlja. U svemu tome više nema života i također mnogi problemi koji mnogi danas imaju sa djecom ili sa unucima, ja sam siguran da ne bi ih imali da su imali više djece. Ne samo jedno ili dvoje. Da su imali troje, četvoro djeca, ne bi imali mogućnost živjeti život koji su živjeli. I ta djeca bi živjela drugačije, imala bi druge probleme na drugi način. Sve bi bilo drugačije. Tako da ova problematika djece, unučadi je vrlo, vrlo važna u nju shvatiti u dubini i u širini. No, u ovome kontekstu današnjeg vremena, i vi ste to rekli, papa je to naglasio, sve više starijih ljudi koji nemaju unuka, koji žive starost sami. Sanjali su možda da će u starosti oko sebe imati ciku, vrisku, pjesmu, dječicu koju će maziti, paziti kako to čine djedovi i bake, ali oni ne. Je li takav život promašen? Sigurno u neku ruku jeste, u neku ruku niste. Pitanje je da li mi nismo, da li netko nema djecu zbog toga jer nije mogao imati djecu, jer se nikad nije oženio, jer se nikad nije udala, jer su imali određenih problema zdravstvenih i drugih zbog kojih netko djecu nije imao, ili netko jednostavno je rekao ja to ne želim. Jedna stvar je za nečim čeznuti što je dobro, istinito, pravedno, pošteno, potrebno, možemo još nabrajati, i nemoći u tome uspjeti. Druga je stvar, znači, dosta. Jedno dijete u toj godini, dvoje djece, to je sad gotovo točka, sad idemo raditi druge stvari. To je kao da su djeca nešto usput. To je kao da netko izabire imati djecu, netko drugi izabire imati ptice ili životinje ili ne znam, neku drugu stvar. Gledano sa naše kršćanske perspektive, ono što je najvažnije, to je treće pitanje koje se postavlja mladencima kod vjenčanja, da li su raspoloženi primiti od Boga potomstvo i odgajati ih po zakonu, kaže obrednik Krista i njegove crkve. Dakle, za druge stvari se ne pita, jer najvažnija, ne jedna od najvažnijih, najvažnija stvar za obitelj, za bračne parove, jest upravo imati djecu. Ja ne znam da li postoji neka stvarnost, nešto što može više doprinijeti nego djeca. I s druge strane, ne znam da li nekome nešto može više faliti nego djeca. Ili gubitak nečega netko može više oplakivati, trpjeti zbog toga nego kao zbog gubitka djece. Ne znam. Zbog toga mi evo i živimo jednu stvarnost ovih dana i nadolazeći vikend će biti takav gdje javnim hodom podupiremo život. Koji je zakon? Ohrabrujemo svaki začeti život. Prije svega želimo dobro svakom čovjeku koji je stvoren da bude suradnik Božji u prenošenju života. Želimo dobro muževima i ženama, želimo im biti potpora i tolike su inicijative proteklih godina već nastale. Sedmi je hod za život pred nama u Zagrebu, poštovani gledatelji. Protekli vikend već smo imali Vinkovce, Slavonski Brod, Varaždin i tako do kraja lipnja imat ćemo takve sadržaje koji ohrabruju život. Nemojmo odustati od života koliko god bio možda težak, jer evo veličasni i praksa pokazuje, možda nas je negdje strah otvoriti se životu, ali kada ga prihvatimo unatoč svojim ograničenjima, po tom prihvaćanju dolazi blagoslov i posebna milost. To je jedna vrlo velika problematika i ako pogledamo Svetopismo, Svetopismo započinje sa ženom. Đavao nije Sotona, nije napao Adama, nije ga išao zavest nego Evu. I također završava knjiga Svetopismo, knjiga Otkrivenja, sa borbom opet zmaja protiv žene. Zbog čega? Jer žena je ona koja ima tvornicu života u sebi. Žena, zbog toga žena je napadnuta jer ona može proizvesti život, ona može dati život. Zato crkva prelijepo kaže da su roditelji Božji suradnici u stvaranju života. Jer Bog je život, Bog hoće dati život. Ali ne može bez ljudi, bez nas, bez roditelja. Bez suradnje s nama, jel? Bez suradnje, ako mi ne želimo s njime surađivati. No,
unatoč tome što je Bog toliko darežljiv, mi nemamo pravo imati život ili ga zaustaviti. Mi smo samo tu posrednici i suradnici, nismo kreatori ili oni koji će zaustaviti život. Upravo, ja mislim, nažalost, ide jednostavno obrnuto. Mi imamo to pravo. Bog nam je dao tu moć da možemo reći da, reći ne. Ne, u smislu ne možemo doći u trgovinu i naručiti i sad ćemo si život ovakav ili onakav u tom i tom trenutku, u tom kontekstu sam to mislila. To za sada još ne. Ne možemo mnogi, biti bogovi. Možda mnogi, premda ima tu raznoraznih pokušaja i sličnih stvari, ne? Ali stvari upravo i ljepota je su u tome, tj. Bog je nama to dao. Tj. Mi, Bog nije, prelijepo je evanđelje kad kaže da je Kralj Isus Hrista i Kraljevstvo nebesko kao čovjek koji, bogat čovjek koji je dao svoje bogatstvo svojim slugama i je otputovao u daleku zemlju. Tj. Nije bio tu iznad njih, nije bio Big Brother koji ih kontrolira, koji stoji, koji ih snima, koji provjerava, koji prosmatra, koji prisluškuje, koji gleda, nadzira. Ne, otputovao je u daleku zemlju. Tj. Vi radite, dečki, evo vam bogatstvo, radite, to je vaše je. Tj. Ne, jer ljepota je u tome, tj. Ljepota avantura života je u tome da na kraju krajeva možemo pogriješiti. Zato pjevamo u vazmanom hvalospjevu Sretna krivica. Ne, tj. Kako bi mogli otkriti ljubav Božju ako nismo pogriješili? Ne, ako nismo napravili krivo stvari, smo vidjeli da Bog i u ovim našim grijesima, pogreškama, koliko god velike bile, ne prestaje biti Bog, nego je svet, nego pokazuje svoju svemoć, vraćajući nam život. Jedna mala digresija, evo, Papa sada govoreći na drugim stranim jezicima i pozdravljajući vjernike različitih govornih skupina, pozvao je među ostalim i u ovome mjesecu na molitvu Krunice za mir. O tome je govorio i u nedjelju nakon molitve Kraljice neba. Spomenuo je narode koji trpe zbog posljedica rata, te pogleda upravljena na Ukrajinu, podsjetio na važnost molitve Gospi i neka svakodnevna molitva Krunice za mir bude dio naših obitelji. Vratimo se starosti, velečasni Piotre, Papa je u katehezi govorio da je ključno kako osmisliti to vrijeme mirovine i kako rasti u svetosti i ljudskosti. Koliko vrijede te molitve naših starijih? Mnogi onako mlađi kažu, ma nemamo mi sad vremena za molitvu, neka to djed, baka ili stari odrade, oni ovako imaju vremena. No, mislim, mi koliko god rekli o molitvi, nikad nećemo reći sve. Međutim, reći da je molitva kao netko tko moli, ne znam, krunice, kao da skuplja lipe ili kune u nekoj posudi, nije istina, ne? Jer molitva je prije svega odnos sa Bogom. Bog je ljubav, onaj koji ima odnos sa Bogom, ima odnos sa ljubavlju i tu ljubav prima od Boga i tu ljubav može dati. Prema tome, molitva nije gomilanje nečega, nekakvih zaliha nečega. U tom smislu ono da netko eto, moli puno i sad će ići na nebo i tamo će naći puno Oče naša i Zdravo Mario. Možda hoće, možda neće, ali tu ima jedna druga dimenzija da molitva prije svega je odnos. Odnos sa Bogom koji je otac, koji brine o svemu. I iznad svega upravo to da mi u odnosu s nekim, u odnosu na to s kime se družimo, takvi smo. Zato kako netko moli i sadruži sa Bogom, mogli bi reći, jednostavno rečeno je više Boži. Ne u smislu da je bolji od drugih, uzvišeniji od drugih, pametniji od drugih, jer Bog se ne pravi pametan. Bog je za spasenje izabrao slabost i ludost. Izabrao je ludost križa i slabost križa, nemoć potpuno. Onda kad se činilo da je Bog najnemoćniji, da je najluđi, najglupi, najveći bedak, glupan, se pokazalo koliko je Bog mudar, koliko je Bog velik, koliko je Bog u istinu svet, koliko je Bog Bog. Prema tome, biti blizu s Bogom znači biti kao Bog. Jednostavni, ponizni, uslužni, nenametljivi, nesebični i tako dalje. No, ima jedna situacija o kojoj možda malo govorimo u našoj crkvi. Tek nešto u Slavoniji postoji pastoral za osobe koje su udovci, odnosno udovice. Koliko je njihova situacija možda i emotivno i psihički u nekoj fazi teška? Malo je parova koji u isto vrijeme umru ili jedan za drugim u kratkom vremenu pa nitko ne ostaje sam, ali to udovištvo, koliko ono može biti blagoslovljeno? Tu se događa i suočavanje sa starošću i suočavanje sa samoćom, pa još ako nema djece, pa nema unuka, pa to je prilično teško. Sigurno, o tome imamo i u Starom i u Novom Zavjetu napisane mnoge stvari. Ova briga o onima koji su nemoćni, kao što su nemoćna mala djeca, kao što je nemoćno dijete u majčinoj utrobi, tako mnogo puta i bolesni i stari su nemoćni i su potrebni brige. Ne samo zbog toga jer mi ćemo jednog dana
možda biti takvi ćemo trebati brigu, nego iznad svega, jer naš život je, ljubav je jedna, ajmo tako reći, interakcija, ne volim tu riječ. Ljubav je kao disanje. Mi imamo potrebu ljubav primiti, a ljubav dati. Znači, kao što disanje je da uzimamo zrak i taj zrak ispuštamo. Tako i ljubav. Ljubav je primiti i dati. Znači, žena dobije malo ljubavi od muža, malo od nama i daje tu ljubav djeci. I to djeca primu ljubav od majka, daju nekom drugom. To je ljubav je u ovom davanju i primanju i davanju, davanju i primanju. Ali koliko je to udovištvo kada je čovjek sam, ima smisla? Mislim, to je teška situacija, ali jedan put rastanka od zemlje i priprema za nebo. Možemo li to tako duhovno nekako prevesti? Mislim, bez daljnjega. Prije svega, udovištvo je, vjerujem, za mnoge ljude vrlo teško, jer smisao našeg života je jedan samo. Mi pokušavamo da dati kroz razne sadržaje smisao našim životima, a smisao našeg života je samo jedan. Naime, taj da što god činili, gdje god bili, da to činimo sa ljubavlju, ljubeći u ljubavi, jer bez ljubavi naš život nema smisla. Ako netko s nekim živi niz godina i od te osobe prima ljubav i daje joj ljubav, kad te osobe više nema, fali taj smisao temeljni. To se fali. Jednostavno, koga ljubiti, od koga primiti, to je više, nijedna stvar nije ista kao i prije. To je i vratiti se ili pokušati živjeti na jedan normalni način je vrlo teško. Ja sam to vidio mnogo, mnogo puta razgovarajući sa udovicama, udovcima koji su imali mnogo puta bračni život začinjen, da se tako izrazim. Pikantan, ne znam, sad mi fali nekakva ljepša riječ koja bi bila za starije osobe. Koji nije bio lijep, koji je bio pun tu i tamo, kao što je život, svađa, gluposti, što god hoćemo. Koji mnogo puta je bio ono, visio na dlaci, hoće li preživjeti taj brak ili neće. Gdje mnogi udovci da se kaže, fali mi puno. Puno mi fali moj muž. Jako je prošlo 5-7 godina. To se fali, jer to je nešto jedinstveno. Ali ne smijemo zaboraviti da nam i u tome suputnica i pomoćnica može biti Blažena Djevica Marija, jer ako gledamo te obiteljske odnose, i ona je ostala udovica, ostala je bez sina, u zemaljskom smislu, i ostala je sama. Dobro, ako gledamo Blaženu Djevicu Mariju, ja se sjećam kao dijete, smo razmišljali, Blažena Djevica, Blažena, kraljica, kraljica nebe, kraljica zemlje. Onda sam imao sliku nekakve gospođe koja me više danas, da prostite na izrazu, posjećala neku babu dosadnu koja hoće sve držati u svojim rukama. Jedne žene prepotentne, posesivne i slično. Ne? Ali ako gledamo u ono malo informacija koje nam daje evanđelje o Mariji, onda prije svega znamo da je njezin život bio ispunjen patnjama, ogromnim patnjama. Jer kao prvo je siroče. Sveto pismo ne govori o tome kad su Joakim i Ana umrli. Ali znamo da se nalazi u Nazaretu, rođena je u Jeruzalemu. Iz grada su je poslali na selo jer netko mora brinuti o njoj. Roditelji su bili stari kad su je dobili, tako je. I su vrlo brzo umrli. Dakle, ona je tamo na tom izgubljena, da se tako izrazim, u prostoru i vremenu u tom Nazaretu, upoznatog Josipa. Zaruči se s njime u dobi od, ne znamo, 15, 16 godina, 17, više od toga sigurno ne. U toj neizvjesnosti, bez roditelja. Ja još danas imam žive roditelje. Ako netko sa 5, 7, 9, 10 godina izgubi oca ili majku, to čitav život poremeti. A kamo li da netko izgubi i oca i majku? Dakle, ona je u neku ruku siroče. Ono što danas mnogi u ratu i zbog drugih razloga ostanu siroča. To su stvari koje nekoga obilježe za čitav život. Netko je rastao bez oca i majke. Nije primio onu temeljnu ljubav. Nije imao osnovne stvari u životu mu fale. I bez daljnjega postoje, ne znamo opet s koliko godina, znamo da je najmanje, čini mi se, 12 godina sveti Josip još živio. Jer je Isus imao 12 godina kad se izgubio u hramu i su tu bili Josip i Marija. Poslije ga više nema, jer niti Sveto pismo ne kaže što i kako. I bez daljnjega vidjeti trpljenje sina. Dakle, život prepun trpljenja i prepun patnje.
No, ona je, kad je ostala sama, recimo to tako, nije bila izgubljena, nema sina, jedinca, što će i kako će, nego je bila s učenicima, bila je u molitvi, bila je u zajedništvu i bila je s Bogom. Cijeli život, sve te tragedije, u stvari, prolazila je s Bogom. U tom smislu nije bila sama. Sigurno, bez daljnjega, Bog je bio s njom, kao što je Bog sa svakim čovjekom koji trpi, koji pati. Kažu, ne znam tko je to rekao od nekih svetaca, velikih duhovnih osoba, da Bog je, kako se to može reći, posebno slab na čovjeka u trpljenju. Kad netko upatni, vapi k Bogu. I kažu zašto? Zato jer se Bog sjeća patnje svojeg sina. A otac i sin su jedno, dakle svoje patnje. Ne može ne suosjećati u trpljenju Bog sa onima koji trpe. Također i bez daljnjega i to da je netko, Isus Hrist nije bio udovac. Ne? Dakle, to trpljenje nije mogao imati Isus Hrist. Nije imao trpljenja starosti, nije imao trpljenja mirovine, umrovine vrata, što ne znači da mnogo, u mnogim stvarima nije mogao, niti ne može suosjećati, kao što kaže poslanica Hebrajima. Ali Bog može puno toga i prisutan je s nama. Spominjemo je oblaženu djevicu Mariju s razlogom, pozdravljajući vjernike portugalskog jezika. Papa je podsjetio na lik Gospe Fatimske. U petak, 13. svibnja, spominjemo se blažene djevice Marije Fatimske, dakle njezin je blagdan. Sjećanje na početak gospinih ukazanja u Fatimi 1917. godine, dakle 13. svibnja, i na poruku koju je majka Marija dala u Fatimi, a to je da je ona kraljica krunice i poziva nas na molitvu krunice za obraćenje i mir, a na poseban način sada, i papa to neprestano naglašava gotovo u svim svojim duhovnim nagovorima, bilo da je u pitanju srijeda ili pak nedjelja nakon Kraljice neba. U ovom vazmenom vremenu papa govori o važnosti krunice. Ne zaboravimo da je iz Fatime došao još jedan Marijin poticaj, a to je na štovanje njezinog bezgrešnog srca, jer jedino će ona pobijediti. Mi ćemo, poštovani gledatelji, u petak biti dionici jednog svjetskog duhovnog molitvenog projekta. Četvrti put se događa takav događaj, zove se Mater Fatima. Potaknuti upravo gospinim ukazanjima u Fatimi i njezinim pozivom na molitvu krunice za mir i Laudato televizija sa cijelim svijetom molit će tu krunicu za mir u petak u 20 sati i na taj način obilježiti blagdan Gospe Fatimske, pa vjerujem da ćete i vi biti dio toga našega molitvenog zajedništva. Ako ikada, onda sada trebamo sklopiti ruke u tu molitvu, jer krunica nas je toliko spasila, velečasni Piotre, i poljski narod iz kojega vi dolazite i naš hrvatski svjedoči o snazi molitve krunice, bez obzira u kojoj životnoj dobi, a sada nam je to silno potrebno. Mislim da ste i u kontaktu sa svojim zemljacima koji su otvorili vrata za mnoge izbjeglice koje dolaze iz Ukrajine. Koliko je taj molitveni trenutak važan da nam pomogne pregrmjeti i te trenutke izbjegličke, nestrpljenja, neizvjesnosti, gubitka ljudi? Da, to je jedna situacija vrlo velike neizvjesnosti. U Polsku je ušlo negdje oko 3.400.000 Ukrajinaca. Pitanje je, ne znam da li postoje točni podaci koliko ih se zaustavilo, sigurno najmanje 2 milijuna su još danas u Polskoj. Prema onome što kaže, čini mi se, ministar školstva, negdje oko 250.000 ukrajinske djece pohađa škole u Polskoj, što osnovne, što srednje, računajući studente. Koliki studiraju, neki imaju nastavu na polskom, neki na drugi način, mislim da nije sad bitna stvar. Da, to je jedan vrlo veliki izazov, ali s druge strane jedan vrlo veliki dar također. Jedna vrlo velika pomoć, to su također i ogromna sredstva, ogromni novci, u kojima je Polska, ono što ponavljaju polska vlada, sama. Jer iz Evropske unije, za razliku od nekih drugih zemalja, Polska još nije dobila nijedan eur, iako rat traje skoro 3 mjeseca. Iako tih izbjeglica svakim danom je sve više i više, problema sve više, jer to su i zdravstveni problemi, i operacije, i mnoga briga, i mnoga njega, jer to nisu došli muškarci, nego su došle žene sa djecom i starci. Tako da to je rađanje nizom problema. S druge strane, Bog je taj koji proviđa. Sigurno da je to plod jedinstva sa Bogom, ne? Jer Bog je iznad svega nas prihvatio sve u Hristu. Zbog toga, ako netko je bar malo, ima nešto kršćansko u sebi, primit će drugu osobu, drugoga. Pogotovo znajući zbog kojih razloga je morao pobjeći. Kod moje sestre i šogora, oni imaju neku staru obiteljsku kuću
i tamo su primili, ajmo reći, jednu obitelj, znači baku sa dvije kćeri i sa ne znam koliko, troje, četvero, petero unučadi, jer su muškarci svi na, u ratu. I oni su došli sa doslovno tri torbe stvari. I onda u međuvremenu, među tim stvarima su našli tamo izlaz. To su mi pričali da su našli slike svoje kuće. Oni su živjeli blizu Kijeva, negdje u tim mjestima tamo. Imali su ogromnu kuću, palaću sa bazenom i više od 300 hektara zemlje obradive. Ne, sa svim najmodernim stvarima. Dakle, živjeli su ono životom koji ima ne znam koliki postotak čovječanstva, možda 1%. Vrlo, vrlo bogati. I u jednom trenutku su po noći morali staviti osnovne stvari i pobići. Niti ne znaju u kojem stanju je ta njihova kuća, da li još tamo nešto ima, nema ničega od svega toga. Ali rat je promijenio njihovo stanje u potpunosti. Znate, kako ne primiti nekoga, kako ne otvoriti vrata svoje kuće. I to je ono čemu nas zapravo rat poučava, da nema nikakve zemaljske sigurnosti koliko god mi možda cijeli život i svoje zdravlje i svu zaradu uložimo u nešto materijalno, ono ostaje, što papa govori, dobrota, a ne materijalna dobra kao prioritet. Sigurno, jedno drugo je važno. Mi imamo potrebu materijalnog, ali imamo potrebu i duhovnog. Ne, od same duhovnosti se ne može živjeti, kao što čovjek ne živi samo u kruhu. Da pačete, mi danas vidimo naš bogati zapadni svijet. Mi mnogo puta nismo ni svjesni u Hrvatskoj u kolikom bogatstvu danas uživamo. Nismo svjesni. Mi vrlo brzo zaboravimo nekakve krize, poteškoće. Naviknemo se na nešto što je malo bolje, vrlo brzo. I nismo ni svjesni toga koliko na kraju krajeva život je nama dosadan. Bez ozbiljnije duhovnosti, bez mudrosti, svesti život na nekakvo puko uživanje je zaista ružno. To uživanje već sutra može prestati. Mi ovdje govorimo o starosti kao da se podrazumijeva jedan kontinuirani hod do tamo negdje 80. 90. ili 105. kao što je Judita. Međutim, nitko ne zna koliko će nečiji život trajati. To je ona komponenta o kojoj treba razmišljati, da život ima svoj kraj možda već danas. Koliko smo spremni na to iznenađenje, odnosno kako živimo, pogotovo mlađe generacije? I sami ste rekli da se ne razmišlja o starosti, da će jednog dana biti stari. Jel se uopće razmišlja o kraju života za koji bi se trebalo pripremiti? Ja mislim da ne. Ja mislim, možemo se upitati, ja mogu upitati sebe, vi možete upitati sebe koliko mi razmišljamo o starosti. Ne? Možemo proći tu kod vas u televiziji, pitati kad si zadnji put razmišljao o tome da ćeš imati, da ćeš biti u mirovini i kako će biti onda. Mi, mislim da ne razmišljamo o tome, nije poanta u tome. Ali ja ne bih rekao da danas mladi su toliko, kako da kažem, materializirani, nezainteresirani i slično. To je kao prvo, jer nisu, jer traže. Kao drugo, ono što je možda svojevrsna tragedija, ne znam kako se izraziti, je to da mogu teško naići na ponude, jer danas mladi, nažalost, žive u jednom svijetu koji je virtualan. Njihov život je život mobitela, pogotovo nakon računala, zadnje 2 godine. Da. Pogotovo zbog pandemije, zbog svega toga. Tj. Njihov život je tu, u jednom svijetu koji je zatvoren. A s druge strane, mladi imaju potrebu i mnogo puta se vidi njihova otvorenost, njihova želja. Mladi imaju jedan polet, jednu snagu, jednu fleksibilnost, kako puno tih energija, karakteristika koje su fantastične. Koje mi koji smo stari ili oni koji su stari, ne mogu. Ali lijepo je vidjeti, recimo, one starije osobe, djedove, bake, koji otkriju neke svoje talente, koji u mirovini ostvaruju ono što možda nisu za vrijeme radnog vijeka. Neki čak mogu otići na ples, neki koji su vitalniji mogu i na putovanje, a oni koji su kod kuće jer su tjelesne snage slabe, bace se na ručni rad, na čitanje knjiga. Puno toga, jasna stvar. Znači, starost ima talente, to hoću reći. Starost je vrlo zanimljiva. Koliki imaju nekakav komad zemlje, koliki se bave kuhanjem. To je mnogim, mnogim stvarima za koje prije sigurno nisu imali vremena. Ne možete vi sve. Samo je simpatično evo čuti mnoge koji su u mirovini kad kažu evo u mirovini smo, ali ništa ne stignemo. Možda je to samo pitanje proračuna ili si postavite puno toga, ali zapravo je najvažnije svaki dan proživjeti zahvalno, na što nas potiče i ova knjiga o Juditi i ovaj hvalospjev u starosti kojega je papa izabrao za današnju katehezu. Judita je jedan prelijep lik žene koja je za života u mladosti, u ljepoti, u snazi bila vrlo hrabra, snažna, lukava i vrlo mudra. Kao što je papa rekao, imala je vrlo veliku vjeru
I s druge strane, žene koja je doživjela starost i u starosti nije, se nije zapustila, nego i u starosti bila, ono što kažu psalmi, sočna i puna svježine, da navijesti kako je pravedan Gospodin. U ovome trenutku, evo, Papa Franjo pozdravlja i Poljake, spominje svetoga Stanislava, kojega slavite sutra kao zaštitnika Poljske. Možete li nas kratko samo povezati sa svojom zemljom? Samo taj dan i vaš zaštitnik Poljske i Poljaka, sveti Stanislav. Dobro, Poljska ima više zaštitnika. Sveti Stanislav je jedan lik koji, kao mnogi, je poznat bez daljnjega. Mnogi ga štuju. Jer ono što je možda, kako da kažem, vrlo izraženo u Poljskoj, ova povezanost između crkve i između države, ali u jednoj slobodi. Mm-hmm. Vrlo velikoj slobodi. Prije koliko tjedan dana smo Poljaci smo slavili 3. maja, koji je dan konstitucije prvog ustava u Evropi, drugog ustava, demokratskog ustava u svijetu. Prvi je bio američki, nakon malo vremena je bio polski dan, vrlo veliki blagdan, gdje je neradni dan, ali su crkve pune, gdje se zaista moli za domovinu. I mnogi sveci, tako da ova povezivost je vrlo, vrlo važna, vrlo snažna. Kad govorimo o svecima, evo, mi ćemo samo podsjetiti da u našem hrvatskom narodu sutra posebno slavimo svetog Leopolda Bogdana Mandića, koji nije samo za nas zaštitnik bolesnika od malignih oboljenja, odnosno onkoloških bolesnika, nego je kao takav ponuđen i u svijetu, a na poseban način nakon jubileja milosrđa. A jučer smo slavili blaženog Ivana Mrca. I Gospu Trsacku. Dakle, u petak imamo i Gospu Fatimsku. Toliko liturgijskih sadržaja kao pomoć. A u nedjelju pak u Vatikanu će biti nove kanonizacije. Među ostalim bit će proglašen svetim Charles de Foucault, koji je želio biti univerzalni brat svima. Ove kanonizacije koje nas čekaju u nedjelju donijeće nam dvije žene i pet muškaraca kao nove svece. I sada se Papa obraća Šri Lanki. Dragi mladi, koji su se u zadnje vrijeme susreli sa problemima i krizama, izazovima ekonomske naravi u vašim zemljama, želim pozdraviti sve, da pozvat sve da imaju stav mira i nepristanka na razvoj nasilja, i obraćam se svima koji imaju odgovornost da slušaju glas ljudi i da imaju potpuno poštovanje prema ljudskim pravima i prava svakog čovjeka. Na poseban način pozivam hodočasnike talijanskog jezika. Posebno pozdravljam poglavare zajednice svetog Franje Saleškog, nove svećenike legionara Kristovih, rektore bogoslovija iz misijskih zemalja. Također neko društvo, moja misao ide na kraju starima, bolesnima, mladima i novo oženjenima. U ovom mjesecu, poseban način posvećenom Gospi, pozivam vas da slijedite primjer Marije, pouzdajući se u njezine i zagovor i prepuštajući se u ruke Gospodine, kako bi vas mogla podržati ona koja je bila vjerna pod križem. I htio bih se ispričati, jer danas, da bi vas pozdravio, neću moći doći i ići k vama zbog koljena koje je još bolesno. Morat ćete vi doći kod mene, jer ja ne mogu doći k vama. Ali već vas pozdravljam sa srcem u ruci. Svima dajem moj blagoslov. A prije blagoslova još ćemo zajedno moliti molitvu Oče naš. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum,
veni ad regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, se libera nos a malo. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Primili smo papin blagoslov. Samo još kratak podsjetnik zašto je papa danas uputio poruku Šrilanki. Evo, rekao je da su i mladi pozvali u pomoć i molitvu. Naime, Šrilanka je jedna od zemalja u Južnoj Aziji koja zapravo trpi velike posljedice krize nakon pandemije. Ondje su proteklih tjedana zaredali građanski nemiri. Građani pale kuće vladajućih, daju se i ostavke na različite službe, to čine državni dužnosnici. Veliki je kaos, veliki su nemiri, veliki je palež i strepnja što će se dogoditi ondje, pa zbog toga i papin ovaj apel na kraju današnje opće audijencije. Za kraj ostaje, evo još jednom, vidjeti koliko je papi stalo da se ispriča što ne može ustati, a želio bi. Njegov osmijeh pokazuje koliko ova starost ima nutarnju snagu, iako je i tjelesnu nemoć. Ovo je papina kateheza danas posebna. Papa je vrlo živ. Iako je tijelo slabo, duh i um su vrlo snažni. Danas na audijenciji na Trgu Svetog Petra sudjeluju i hodočasnici iz Hrvatske. Možda se radi o manjoj skupini, pa ih nismo vidjeli. Onako kako je to inače uobičajeno, ali znamo da imamo Hrvata ovdje. A što se tiče drugih hodočasnika, u Lurdu su naši vojnici i policajci na međunarodnom vojnom hodočašću. Mjesec svibanj blagoslovljen je nizom sadržaja. Neka nam to bude na duhovni rast, kao i ova današnja papina kateheza i ovaj naš susret, dragi gledatelji, velečasni Piotre. Vama zahvaljujem što ste ove srijede bili s nama. Hvala vam na pozivu. Preporučujem, poštovani gledatelji, pratite Laudato televiziju i sve vijesti, ne samo iz Vatikana, nego posebno iz Hrvatske, koja je danas i sutra mali Vatikan, jer je kod nas državni tajnik Svete Stolice, kardinal Pietro Parolin. Ako ste u Zagrebu, ako možete, dođite na misno slavlje na Kaptol danas u 18 sati ili pak sve sadržaje vezane uz boravak kardinala Parolina u našoj zemlji pratite u programu naše televizije. Hvala vam što ste bili s nama uz emisiju Papa s nama. Pratio vas Božji blagoslov. Do idućega susreta. Doviđenja.